Nalazimo se pri kraju projekta koji ja volim zvati projekt Bjelovarske generacije. Ja stvarno mislim da je ovo prilika generacije. A riječ je o 250 milijuna kuna vrijednom projektu Termi Bjelovar, kompleksa geotermalnih bazena u Velikom Korenovu, na lokaciji gdje je prije nekoliko godina doslovno otkrivena topla voda. Bjelovarski gradonačelnik predstavio je, kako je rekao, projekt generacije bez konkurencije na jučerašnjoj sjednici gradskog vijeća. Mi smo evo dobrih, rekao bih, sedam mjeseci brusili ovaj projekt. Projekt je, evo ja se zahvaljujem u ovom prilikom i svim projektantima i svim konzultantima. A njih je kazao je više od 60 koji su predano radili na izradi idejnog i glavnog projekta. Priliku za financiranje i izgradnje bjelovarskih toplica gradonačelnik Hrebak vidi u izdašnim EU fondovima namijenjenima za investicije u javnoj turističkoj infrastrukturi i kontinentalni turizam. U svakom slučaju mi smo spremni um, na bilo koji oblik financiranja jer ovo je projekt generacije. Bjelovarska javnost ne zna koliko je to bitan projekt ne samo za razvoj kontinental kontinentalnog turizma grada Bjelovara, naše županije, nego općenito da će to imati jedan veliki impakt za razvoj plivačkih sportova na području cijele Hrvatske. Radi se zapravo o zatvorenom olimpijskom bazenu kategoriziranom za međunarodna plivačka i vaterpolska natjecanja kakvog nema na potezu od Osijeka do Zagreba. To su pozdravili i sami sportaši kao glavna tanica Hrvatskog plivačkog saveza mogu reći da Hrvatski plivački savez snažno podupire ovaj projekt. Izgradnjom ovog bazena, odnosno kompleksa, sa olimpijskim bazenom Hrvatski plivački savez dobiva kući odnosno u Hrvatskoj, destinaciju gdje možemo provoditi pripreme svih nacionalnih selekcija Hrvatske plivačke reprezentacije. E, što se tiče Hrvatskog otropola kako je gospodin Hrebak nam znači postoje, ne znam sad koliko točno, olimpijske bazena u Vukovaru je jedan, Slavonski brod recimo ima manji bazen 33 metarski i sada da je nabrajan tri, tri olimpijska u Zagrebu, ne znam, Rijeci, ali to je sve podali zato jer mi muku mučimo u Hrvatskom savezu sa dobijanjem termina za pripreme sportaša i teško muko njih dobijamo. Znači stvarno izgradnju novog bazena, mi bi, kao što je kolegica Jerković rekla, mi bi stvarno dobili jedan prostor gdje bi mogli dovoditi na pripreme te naše hrvatske e, mlađe selekcije pa i seniorske selekcije visoka kvaliteta vode za kupanje, izvorišne temperature 32 C stupnja i s velikim udjelom minerala i ljekovitih svojstava, bušotina na dubine 505 metara i protok vode 8,2 litara u sekundi. Odlike su koje same po sebi govore o kakvom je ovdje projektu riječ i koliki su njegovi benefiti i za zdravstveni turizam. Definirano je da je to voda ok i da ima ljekovite svojstva. Uh, Poslije se stupilo u kontakt još jedan put sa Andrejem Štamparom i oni su to potvrdili. Prema tome uh, imamo tu budućnost i oni već su imali prijedlog da se ne ide na lječilišni turizam nego na medicinski wellness predviđeno je to i u konceptu razvoja budućeg termalnog rezorta odnosno termalnog zabavnog parka bjelovar sada slijedi ishođenje građevinske dozvole i izrada troškovnika radova ovisno o natječajima za sufinanciranje projekta iz fondova eu i budali sve po planu očekivanja su da bi građevinski radovi mogli početi već i tijekom sljedeće godine hvala